ove batine koje je dobio čelni čovjek agencije za poljoprivredu zbog neprimjerenog ponašanja. Hoćete li ga smijeniti? Dakle, ravnatelj Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju se pisanim putem očitovao da ne zna zašto je dobio batine, ako su batine, da nije siguran, da ne zna osobu koja ga je odgurnula ili sleđa udrila, tako je pisano očitovanje. Pričekamo ćemo potpuno razjašnjenje svih ovih okolnosti i od strane drugih tijela, kako je navedeno, i onda ćemo vas izvijestiti o eventualnim dodatnim odlukama. No, kao što je navedeno, i druga tijela utvrđuju određene okolnosti tog događaja koji je neugodan u svakom slučaju. I nakon toga ćemo moći reći nešto. A imate li vi kakvih saznanja, možda, jel vam netko rekao da je bila riječ o neprimjerenom ponašanju, o pipkanju nečije supruge? Ja imam pisano očitovanje od ravnatelja Agencije za plaćanja, koji je poslao nakon našeg upita, nakon što smo saznali za ovaj događaj. U tom pisanom očitovanju ravnatelj tvrdi, evo ako moramo sad tako o tome govoriti, da mu nije bio slomljen nos, unatoč tome što je to izašlo nekim medijima, da je udaren s leđa i da ne zna tko ga je zašto gurnuo ili udario. No, u svakom slučaju riječ je o neugodnom događaju, potrebno je jasno istražiti sve okolnosti takvog događaja. Pa i sankcionirati u konačnici, ukoliko se pokaže da nije govorio istinu. Naravno, ako se pokaže potrebno, i sankcionirati. Hvala.